Pitanjem kako živjeti s oboljelim od Alzheimerove bolesti, Hrvatska udruga za Alzheimerovu bolest diljem zemlje obilježava mjesec u kojem želi osvijestiti javnost o problemima s kojima se oboljeli i njihove obitelji svakodnevno susreću. Od ove neurodegenerativne, kronične i neizlječive bolesti koja s vremenom dovodi do demencije, u Hrvatskoj boluje oko 80.000 ljudi. Ana Ranogajec i Marija Lacko s Alzheimerovom bolesti upoznale su se jako dobro. Jedna je 12 godina gledala kako je muž iz dana u dan sve više kopni, dok se druga s križem te bolesti još uvijek nosi. On danas, nažalost, ne prepoznaje više ni kuću, često ne prepozna mene, ne prepozna kćerku, ali nekako to čovjek tako prihvati. Sretna sam da ne bježi od kuće, sretna sam da ne zapali. Eto, isto jako uz pažnju, jako je važno da ne povisim ton. Jer ako povisim ton, onda je agresija jaka. Sve to gospođa Marija već je prošla. Njezin nekoć vedar, društveni, sportski orijentiran suprug postao je potpuno ovisan o njezinoj pomoći, te je prije godinu i pol preminuo. I to je zapravo propadanje nekoga koga voliš, s kim si imao djecu, s kim si živio, s kim si putovao, s kim si se družio, veselio i smijao. To više nije to. Nije on isti, više ga ne poznaš. On se mijenja i ostaje zapravo samo ljuštura njegova. On više ne postoji. Zaboravljivost, dezorijentiranost, strah, promjene raspoloženja, depresija. Samo su neki simptomi koji upućuju na Alzheimera. Samu bolest teško je dijagnosticirati, uglavnom kad je već uznapredovala. Najčešće obolijevaju stariji od 65 godina. O njima se godinama brinu njihovi najbliži, koji su nerijetko slične dobi i kojima je to psihički i fizički teško. U Hrvatskoj, vjerujete li mi, nema niti jednoga doma za takove bolesnike. Starački domovi umirovljenika ih ne primaju, to jest primit će ih kad se steknu uvjeti za, u domu za takvog bolesnika, a uglavnom se ne stjecaju. A samo privatni domovi primaju takve bolesnike koji su tri puta skuplji od normalnog doma i ja vas pitam koji umirovljenik to može platiti. Bolest je stigmatizirana i društvo je teško prihvaća. Mi se moramo educirati, znati o bolesti, što više mislim ovaj čas na struku zdravstvenog kadra i na struku socijalnog dijela. Po tom mislim prvenstveno rano otkrivanje bolesti. Od Alzheimera se ne može izliječiti, no lijekovima se bolest može usporiti. Bolest je jako dugotrajna, ona danas je prosjek bolesti 9 do 10-15 godina. Jako je zahtjevna, ta osoba nije samostalna. U prvim mjesecima ili godinama bolesti nije samostalna zbog toga što ne može donositi odluke, što je nesigurna, što gubi mogućnost pisanja, gubi mogućnost verbalnog izražavanja. Kasnije sve to postaje još teže i teže. Ova sve učestalija bolest u ranoj fazi često se miješa sa staračkim zaboravljanjem. Stoga je edukacija cijelog društva važna kako bi se Alzheimerova bolest na vrijeme prepoznala. Gost Hrvatske uživo je dr. Goran Ivkić, specijalist neurologije s Instituta za istraživanje mozga. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Možda samo za početak da informiramo naše gledatelje, što je uzrok ove bolesti, znali se točno? Ne zna se. Uzrok je, u stvari, kako ste najavili, neurodegenerativna bolest. To znači da propadaju osnovni gradivni elementi našeg živčanog sustava, to su neuroni, odnosno živčane stanice. Jako puno je detalja oko toga zašto oni propadaju. To je naše osnovno pitanje koje mi pokušavamo u znanosti riješiti i u toj cijeloj priči ta priča traje već preko 20-30 godina. Dakle, sve nove spoznaje u neuroznanosti se sad ugrađuju u istraživanje te bolesti. Znači, zašto propada neuron, zašto propadaju živčane stanice, zašto se stvaraju određeni nakupine unutar našeg mozga i to mi još ne znamo. Dakle, zbog toga u principu nemamo ni pravi odgovor na samu tu bolest i zbog toga je danas još uvijek ne liječimo ona kako bi htjeli. A zašto je ovu bolest toliko teško prepoznati? Ako se ne varam, ona se često brka, recimo to tako, sa staračkom zaboravljivošću. Koji su zapravo simptomi koji upućuju na ovu bolest, pravi simptomi?
Upravo to je najveći problem. Spomenuli smo da je educiranje svih jako bitno, da mogu razlučivati što je u stvari normalno starenje, što je nešto neobičajeno. Ako je jedan sveučilišni profesor, dakle neko ko je bio elokventan, dakle verbalno jak, koji je dosta, dakle bio živahna osoba, svestran i to, odjedanput počinje zakazivati na nekim poljima u kojima je nekada bio jako jak, znači to su već neki simptomi koji nam ukazuju da se nešto događa. Najčešće počinje sa zaboravljivošću. Jel? I sad u principu tu svi ono kažu to je nešto što je tipično za starost. Međutim, kratkoročno pamćenje je ključna stvar. Dakle, gube se one osnovne informacije koje vi imate unutar sat dva vremena. Aha. Gledamo zajedno dnevnik, nakon sat vremena osoba postavi pitanje a kad će dnevnik, jel? Ili nekakva vrlo bitna situacija kao što su poplave, recimo, onda ono pita što je danas bilo na dnevniku. Dakle, neke ključne stvari ne pamti. Ili ne sjeća se jučerašnjeg jela, ručka, što je jeo i tako dalje. Vrlo je važno da informiramo naše gledatelje, pogotovo one obitelji koje se suočavaju s ovim problemom. Dokle se stiglo s novim spoznama vezano uz neke nove lijekove, neke nove terapijske postupke? Pa kako sam rekao, znači patofiziološki mehanizmi su nama, to je jedan, ja uvijek govorim, to je jedan lanac koji se stalno povećava. Znači u početku su imali 10 karika, sad ih imamo 200. Stalno se povećava broj tih karika u lancu, stalno se povećava broj mogućih ciljanih mjesta gdje možemo bolest zaskočiti i zaustaviti i zbog toga se u principu i interes i farmakoindustrije i znanosti u stvari povećava. U ovom trenutku postoji dakle ogroman veliki broj studija koje se u svijetu vrše upravo sa lijekovima koji mogu utjecati na sam tijek bolesti. Znači nisu simptomatski, znači da smanjuju simptome, nego idu za time da pokušaju interferirati upravo sa nekim patološkim mehanizmom. Naprimjer, nakupljanje ovih amiloidnih plakova koji se dešavaju u mozgu su u stvari stvorili ideju da se pokuša na određeni način rastvoriti te amiloidne plakove ili lijek koji će onemogućiti da se oni nakupljaju ti fragmenti koji su nepoželjni u mozgu. Jel? Znači postoje i lijekovi koji se razvijaju u smjeru imunizacije, znači kao cijepiva, da se to trenutno isto postoji jedna studija koja pokazuje vrlo ohrabrujuće rezultate. Dakle, mi ne očekujemo spektakularne rezultate ono preko noći da će se nešto dogoditi, ali u principu pomaci se dešavaju. A može li se na neki način prevenirati ova bolest? Kako bi se ja recimo trebao ponašati da nekoj dalekoj budućnosti ne obolim od toga, čuvati se od nečega ili... Pa neke prave prevencije kao što je na primjer moždani udar, što znamo da je bitno da se ne puši, da se živi zdravo i tako da. Ne postoje neke striktne prevencije. Međutim, pokazalo se da u principu ljudi koji su više aerobnog, znači koji se bave aerobnim tipom vježbi, aktivnosti koje su često na vani, koji se hrane općenito zdravom prehranom, žive na neki način izbalansirano zdravo i to da su na određeni način zaštićeni od drugih. Međutim, nema pravila. Znam da ovo sljedeće pitanje možda ne spada u vašu domenu, to bi se možda trebalo postaviti i psihijatrima koji se također bave ovom bolešću. Kako se zapravo ophoditi prema oboljelom od Alzheimera, pogotovo u obitelji? Da. Ne bi se složio, znači ovo je tema za sve doktore, ajmo reći to tako, znači ne samo psihijatri, ne samo neurolozi, dakle to je priča za sve, zato u principu i propagiramo cijelo to. Kako se ophoditi? Gospođa Lacko je malo prije baš spomenula, vi ne možete očekivati točan tijek te bolesti, ne možete znati što će se prvo pojaviti. Nema nekakvog uobičajenog slijeda koji kaže se ono, često me pacijenti pitaju, odnosno rodbina koja je s njima u pratnji, pitaju što možemo očekivati. Onda vi u stvari date jedan spektar mogućnosti koje su onako uobičajene i ne možete nikad znati. Morate u principu biti senzibilizirani. Za takve ljude ne smijete biti agresivni, ne smijete se ponašati prema njima kao prema djeci, jer oni na neki način ponašaju se nekad kao djeca. Aha. Znači, ne smije se ići na taj način, nego ustrajno im u stvari biti pri ruci, ne inzistirati na nekim stvarima, jer nekad može izazvati reakciju. Dakle, reakciju koja izgleda kao agresivnost. Aha. Onda ih se nekada greškom dadnu lijekovi da im se smanji agresivnost, pa se na taj način njih na određen način potopi. Jel, dakle, postanu imobilni, postanu usporeni, sjede i ništa ne radi. Znači, tu treba biti jako jako dobro izbalansiran, očitavati njihove želje i to i biti im otprilike blizu. U svakom slučaju, stvar je vrlo složena. Čekamo te nove lijekove. Doktore, hvala vam na ovim informacijama. Hvala vam.